Glazbeni spotovi jedni su od najjačih promidžbenih oruđa glazbene industrije. No kako se mijenjaju vremena, tako se mijenjaju i platforme na kojima djeluju. Isprva i dugo to je bila televizija, ali danas je primat preuzeo internet. Nekad vrlo jednostavne, danas cjelovite priče. Glazba nas pokreće, zabavlja, smiruje, čini nas sretnima ili tjera u plač. Glazbeni spotovi s likovnim izričajem samo povećavaju jačinu emocije. Maide Srabović upravo je za diplomski rad uzela temu video spotova, no ne bilo kakvih, već onih interaktivnih. Tek nedavno se pojavio interaktivni spot koji možemo promatrati kao hibrid glazbenog spota i video igrice, jer interaktivni spot se bazira na tome da se dio kreativnosti prepušta u ruke gledatelju, to jest da gledatelj više nije samo pasivan gledatelj, nego je i dio stvaralačke ekipe. Grafički dizajner, redatelj video spotova i slobodni umjetnik Filip Filković zvan Filac, režiranjem video spotova počeo se baviti prije 4 godine. O uspješnosti njegova rada govore nominacije za nagradu Forin i Zlatnu kuglu 2009. godine za istaknuti video spot Eskin, grupe Vatra. Njegovi video spotovi Svjetla i sirene te Žeđam uvršteni su prema te portalu među 10 najboljih hrvatskih video spotova u 2009. I što se tiče standarda u Hrvatskoj, mislim da su dosta niski, spotovi se nemaju gdje prikazivati, to je prva stvar, i ne pridaje se spotu toliko velika važnost. Ne znam, zbog toga sam vjerojatno si dajem i više truda onako svemu tome i želim napraviti nešto što će doprinijeti, educirati možda ljude, potaknuti da razmišljaju i to, a ne da je samo spot narezan od glupih kadrova. Kompjuterska animacija postala je alat koji se sve češće koristi u realizaciji videospotova, što daje fantastične rezultate, ali i mogućnost da kreativnost isplima na površinu. Maida i Filip našli su se u interaktivnim videospotovima koji danas na potpuno drugačiji način dopuštaju gledateljima maksimalno sudjelovanje u samoj kreaciji. Interaktivni spotovi su meni jako zanimljivi jer osobno u svaki spot pokušavam staviti jako puno stvari koje su skrivene, zanimljive. Jedan spot od 4 ili 5 minuta ima toliko stvari, jel, da svaki gledatelj može nešto skužiti za sebe. I sada, interaktivni spot je meni zanimljiv zato što htio bi napraviti jednom nešto u čemu taj gledatelj nekakav spota može komunicirati sa tim spotom i neke zvuče ono sebi najbitnije iz spota. Lansiranjem kanala specijaliziranog za video spotove 1. kolovoza 1981. MTV je izazvao pravu revoluciju na glazbenoj sceni. Tog 1. kolovoza 1981. MTV je počeo s radom minutu poslije ponoći emitirajući spot grupe The Buggles, Video Killed the Radio Star. To je trenutak u kojem prestajemo samo slušati glazbu i od tada je i gledamo. Ako usporedimo situaciju tada i danas, te sagledamo mogućnosti kojima se bave i Maida i Filip, nije teško zaključiti da interaktivni video spotovi donose nove izazove na glazbenu scenu. Spot je prvenstveno danas napredovao zahvaljujući pojavi interneta i mogućnosti nelinearnog pristupanja spotovima, jer televizija je linearnog formata i gledatelj pasivno gleda program, dok na internetu, to jest prvenstveno na YouTube-u, gledatelj sam kreira svoje playliste i određuje kad i kojem sadržaju će pristupiti. Danas diljem svijeta nastaje niz pjesama. Neki su video spotovi simpatični, neki dosadni, a rijetko se naleti i na originalnu ideju. No oni koji od samog rođenja video spota privlače najviše pozornosti i potiču na rasprave jesu oni s krive strane opće prihvaćenih normi, odnosno kontroverzni video spotovi. Spot je vrlo važan dio suvremene kulture, a kao priznata multimedijska forma te kao filmološki, sociološki i tehnološki fenomen postoji 30 godina. Pojavom zvuka na filmu, prvog zvučnog filma pjevača džeza, se je došlo do kratkih glazbenih filmova koji su se zvali soundisi
i to su bili, najčešće su se snimali za poznate jazz pjevače tipa Duke Ellington. Filipova ljubav prema glazbi danas ga je učinila vrhunskim redateljem mnogih fantastičnih video uradaka, a Maida je svoj put utabala opsežnim istraživanjima. Imate li afiniteta i volite glazbu, za sada ne morate donositi velike odluke za ostvarenjem svojih režijskih vještina. Interaktivni spotovi pružaju vam upravo to. Kreirajte video spot po vlastitoj želji, iz kućne fotelje s osobnog računala. What we do is what we do. It's all the same.